Čak 11 vijesti iz kripto svijeta danas ovdje za vas na kanalu, tako da od srca vas pozivam, ostanite do kraja. Otvaramo odmah sa Bitcoinom, sa velikim vijestima koje dolaze iz Lugana, a to nije McDonald's, o tome smo već pričali jučer, da McDonald's u gradu Luganu prima Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Ovo što sada imamo je možda još veća najava, a to je da oni tamo kažu do kraja ovog mjeseca da će 2000 malih, srednjih i velikih poduzetnika, kompanija početi primati Bitcoin kao sredstvo plaćanja i da je njihov cilj postati najcrypto friendly grad u Europi. Da li će 2000 do kraja mjeseca, da li će 20 ili 200, zaista ne znamo, međutim ovakve najave zvuče bolesno dobro, a mi se bacamo na novu veliku vijest. A to je opet dobra vijest za kriptovalute, opet dobra vijest za Bitcoin. Koliko god se ja nadao nekim lošim vijestima, nekim novim poremećajima na tržištu, koliko god se ja nadao tragičnim vijestima što ljudi kažu u kriptu, da se cijena još sruši, da Bitcoin padne na 13, 14, 15 tisuća, daj Bože da ga ja kupim po još povoljnijim cijenama za budućnost. Ne znam što će se događati, hoće li ići dolje, neće li. Međutim, Elon Musk je najavio zaista da on ozbiljno misli u svom naumu da kupi Twitter i odmah je tržište reagiralo, odmah se javila nova doza optimizma. Ovo bi bila velika vijest i za svijet, i za medije, i za društvene mreže, i za kriptovalute, jer je on kripto friendly, i imati iza sebe jedan Twitter, jedno od najvećih platformi na svijetu, da bude kripto friendly, bilo bi strašno. Recimo, odmah jučer jedan Dogecoin je reagirao, skočio 9% samo na tu vijest. Tako da navijamo da Elon to preuzme, a mi se bacamo na iduću vijest. A ta iduća vijest je objavljena iz kompanije NIR. Oni su sklopili veliko partnerstvo sa kompanijom koja se zove Google. Ne znam da li ste ikad čuli za Google, ovo je jedna velika kompanija. Šalim se naravno, uglavnom veliko partnerstvo, radit će na Web3 projektima. Odmah je naravno tržište reagiralo, odmah su ljudi rekli ok, idemo pogledati što je sa NIR protokolom, kako on stoji, tu negdje 3.60, jučer plesala cijena, odmah skočio malo na 3.72, ništa opasno. Međutim, kad pogledamo gdje je bio, da li se ovdje možda vidi neki potencijal sa ove sadašnje cijene, od koliko je ovo 3.59 danas, on je bio na preko $20, da li je ova suradnja sa Googlom dovoljna da na tom jednom valu cijena uskoro eksplodira, to nitko ne može znati, svatko mora za sebe razmisliti, donijeti neke svoje procjene. Međutim, svakako lijepa vijest da Google kuca ovako na mala vrata prema kriptu. Iduća vijest je velika vijest za sve Amerikance, velika vijest za Sandbox. Zašto za Sandbox? Zato jer je Binance.us danas odlučio staviti Sand na svoju platformu za sve Amerikance, tako da svakako, da li će ovo pratiti cijenu, da li će sad Sandbox na ovom valu ići gore, da li ćemo imati onaj Coinbase efekt, zaista ne znamo. Međutim, vijest kao vijest za Sandbox je zaista velika, tako da za sve Sandbox fanove ispratite malo ovo što će se tu događati sljedeća 24 sata. Kad smo već kod Amerike, jedan strašan podatak dolazi iz Amerike, a to je da 60% Amerikanaca, čak 60% živi od plaće do plaće, i da su svi oni, njih 60%, u minusu i da su do zadnjeg limita ispucali sve opcije kreditiranja, zaduživanja i kupovanja na rate. Kartice su ispeglane do kraja. Nije dobro. I dalje ostajemo u Americi. Jučer sam već napočeo temu Coinbase da u petak lansira dokumentarac, tako da nećemo sada o tome. Tu bi se svašta moglo događati, špekulacije, da li su ušli u suradnju sa Amazonom za neke buduće veće suradnje i tako dalje. Međutim, film se očekuje, mislim da će biti pozitivan na kripto zajednicu, ali kad smo već kod Coinbase, evo jedan podatak. Tobias Lutke, znači CEO kompanije Shopify, investirao je $3 milijuna u dionice Coinbase. Znači, mnogi poduzetnici, mnogi milijunaši, mnogi milijarderi gledaju ovu krizu kao jednu priliku. Trenutak kad dionice padaju, oni investiraju. Znači, nije sve samo u kriptu, kriptovalute, Bitcoin pao, kupim, Bitcoin naraste, prodam. Ima dosta toga i u kompanijama, a Coinbase, jedna od najvećih kompanija kad su kriptovalute u pitanju, je na burzi izlistana i evo, ljudi kupuju i dionice Coinbase-a. Dok recimo Robert Kiyosaki, jako poznat u svijetu, u Americi pogotovo, financijski stručnjak, kaže da on očekuje slom dolara u siječnju. Kaže u prvom mjesecu dolar
pa da loše stvari se pišu za dolar, a jako dobre stvari za Bitcoin, jer će ljudi sve više investirati novca u Bitcoin i bježati od dolara. Već sam danas snimio video na tu temu vezano za britansku funtu. Više od 800 miliona dolara su Britanci prebacili iz funte u Bitcoin. Isto jako zanimljiva vijest, naravno. Dok recimo 250 najvećih kompanija na svijetu koje najviše obećavaju u ovoj godini, na trećem mjestu su kripto kompanije. Znači, dolaze na mala vrata, kucaju opasno, idu naprijed. Onda idemo dalje do jednog zanimljivog podatka. 70% svih investitora u Shiba Inu su u minusu. Naravno, u kripto svijetu ste u minusu tek onda kad prodate, tako da ću se radije izraziti balans svih onih koji su investirali u Shiba Inu u ovom trenutku. Njih 70% je u minusu. A sada jedna vijest iz Celsiusa. Daniel Leon, co-founder, također odstupa nakon Alex Mašinskoga. Da li ovo znači da kompanija čisti redove unutar sebe da bi se otvorila vrata za lakše i bezbolnije preuzimanje od strane FTX-a, koji će onda naravno dovesti svoje ljude i krojiti svoje planove? Budućnost će pokazati. Nevjerojatan podatak, jedan Emax, Ethereum Max, već smo pričali, Kim Kardashian dobila je 1.260.000 dolara kaznu koju mora platiti jer je pumpala ovaj projekt svojim followerima. Ta priča, mislili smo da je završena, međutim, znaš te što se dogodilo? Dan prije nego što je objavljena ova vijest, Emax je imao jedan mali spike, mnogi su kupovali Emax, mnogi koji su znali vjerojatno da će ova vijest postati public, da će cijeli svijet pričati o tome. I projekt koji je mrtav, projekt koji je propao, projekt koji je više od 99% dolje u minusu, kad je ova vijest postala viralna, kad je cijeli kripto svijet počeo pričati o tome da je Kim Kardashian plaća kaznu, Emax je opet postao tema svih kripto medija, svi su počeli o tome pričati i ekipa koja je dan dva ranije investirala novac uzela je više nego x2, cijena je eksplodirala dvostruko projektu, oni su opet prodali sve, opet dumpali projekt, cijena je pala dolje. Znači, strašne stvari se i tu događaju. A vi se bacite na neke od ova iduća 4 videa, pogledajte još videa na kanalu, pretplatite se ako još niste, možete dati jedan like slobodno, neću se naljutiti i vidimo se uskoro. Veliki pozdrav!